Ivan preteča, ispunjen radošću, čuvši glas gospodnji. Jean Danielu, 1905-1974. Danielu je bio Isusovac, profesor teologije sa istraživanjem usmjerenim na početke kršćanstva i teologije otaca. Prisustvovao je drugom Vatikanskom koncilu i imenovao ga je biskupom i kardinalom Pavao VI. Iščitavajući život Ivana Krstitelja, u njemu se ističu tri stvari koje odgovaraju u tri velika razdoblja njegovog života. S tim u vezi, Ivan Krstitelj uzor je onih koje Bog odabire da mu pripremaju putove. Boga odvaja i na izvanredan način posvećuje prije rođenja. Bog stvara poseban red u čovječanstvu. Ivan Preteča stoji ispod Svete Djevice koja je uzvišena na svim ostalim stvorenjima, ali na drugom području stoji on iznad ostalih svetaca, budući da je već njegov milostivi izbor u utrobi svoje majke, za koji se saznalo u toj tajanstvenoj sceni vizitacije, gdje Isus, koji živi u Mariji, bira Ivana Krstitelja, koji sada zahvaćen Duhom Svetim, poigrava u njedrima svoje majke. Čini se da već ovdje shvaćamo ono što Ivan kasnije rekao riječima, da je on taj koji likuje, to jest uskliče od radosti kad čuje gospodinov glas. U taj dan, kad još uvijek živeći u krilu svoje majke začuje Elizabetin pozdrav Mariji, on se potrese. Unutarnji usklik, podrhtaj radosti, je do njega dopirao čak i kad je gospodin bio tu, jer je između njega i gospodina postojao tajanstveni odnos. On je bio predodređen za radost slušajući glas gospodnji. Tako nam se čini da onaj izdignuti iz svega stvorenog je predodređen za jedinu radost slušanja gospodinova glasa. Nije želio nikakve druge radosti, nije želio utjehu ni od čeg drugog. Živio je samo za ovu radost koja ga je obuzela od rođenja. Duh Sveti ga je toliko dirnuo da se činio nesposobnim živjeti ni o čemu drugom. Znajući za istinsku radost, nije mogao vidjeti drugu radost. To također odgovara njegovom staništu u pustinji. Ono što nas toliko pogađa kod Ivana Krstitelja jest suživot velikog duha pokore i unutarnjeg veselja. Kombinacija najviše radosti i najstrože pokore. Ali oboje imaju nešto zajedničko. Najviši stupanj pokajanja i radosti. Najveći pokajnici su uvijek najradosniji ljudi. Kao što je u Kristu pripremio put prije nego što se on rodio, tako Ivan postaje preteča svog javnog života. Taj trenutak kada on, izašavši iz pustinje, priprema gospodinove putove, postaje vrhunac njegova života. Bila je osoba koju je Bog poslao, zvao se Ivan. Došao je zbog svjedočanstva da svjedoči o svjetlu, da bi svi mogli vjerovati u njega. On nije bio svjetlo. On je trebao svjedočiti za svjetlo. Stvarno biće Ivana Krstitelja je što treba biti svjedok za svjetlo za Isusa na kojeg upućuje. Priprema gospodinov javni nastup i radi za njegovo učenje čineći duše prihvatljivima za njega. Preuzima odgoj duša koje oplemenjuje kako bi ih učinio dostupnijima Kristovoj riječi koja bi bila prejaka za nespremne duše. Potrebno im je prethodno obrazovanje, ispravak njihovih predrasuda učenjem iz zemaljskih običaja. Ova uloga pripada Ivanu Krstitelju. On prebiva usred takvih ljudi kojima su strane sve božanske stvari, daje im oko za njihove predrasude, uznemirava ih iz njihove udobnosti i budi ih, daje im dobru volju koja im omogućuje da razumiju Krista. Ljudi se tada nisu razlikovali od onih koji su danas,
Brinuli su se samo za svoje vremenite interese i živjeli potpuno daleko od Boga. U njihovoj nazočnosti prema tome nas obuzima strah od neizmjerne ravnodušnosti svijeta. Da bi se od te ravnodušnosti svijeta otrgnuli, potrebni su proroci, to jest ljudi koji su iznutra zahvaćeni božanskom vizijom stvari da bi te ljude odvojili od njihovih nedjela, koji su dakle oni istinski svjedoci. Koga Bog određuje za svjedoka, on mu prvo daje unutarnju viziju onih stvari koje bi trebao prenijeti čovjeku. Na taj način Ivan postaje krstitelj od Boga u otajstvu njegove volje. Upoznat s njegovim planovima, pozvan je u pustinji da sudjeluje u gospodinovoj radosti. Tek tada je usmjeren na svu stvarnu misiju biti svjedok koji ljudima pokazuje Krista.